Vitelj Četinu, stručnjaka za sigurnost iz tima koordinacije i predsjednika Hrvatske udruge da nam se obrati. Dobar dan svima, prvo zahvaljujem na pozivu i čast mi je biti dio ove ekipe, kako je rekao prije Alen, znači ovo nema alternativu. Međutim, malo ću na ovaj doktorov govor, što je meni najsimptomatičnije u ovome dijelu, gdje se on na kraju priča o pojavnosti, odnosno preporuci, pa čak ne bih rekao ni preporuci, nisam to shvatio jer sam to išao sam iščitavati, nego kao nekakvome naputku Svjetske zdravstvene organizacije gdje je pedofilija kao pojavni oblik koji je do sad u svim zapadnim demokracijama, u svim normalnim zemljama tretiran kao jedno od najtežih kaznenih djela, što je, mislim, svima i razumljivo, se pokušava na nekakav light način prikazati kao nešto iz ovoga što je doktor rekao da nemamo krajnju uputu, ali iz pozicije struke, s obzirom da sam cijeli svoj radni vijek proveo u sigurnosnom sustavu ove države, imao sam doticaja, nažalost, i sa takvom vrstom kaznenih djela, rekao bih da ispada da će taj pedofil, da prevedem na zdravonarodski jezik, morate stvariti fizički kontakt, odnosno spolni kontakt sa žrtvom djetetom u tom trenutku da bi to bilo kažnjivo. A ovo valjda ostalo sve bi trebalo svrstati se u nekakvu patologiju, kako kaže doktor, odnosno nekakvu kliničku sliku psihičkog bolesnika, pa to je valjda dozvoljeno. I onda da on slika to naše dijete, da dodiruje to naše dijete, ili ne znam, ne dao Bog da dođe do toga dalje. To je zabrinjavajuće. A kako mi već tradicionalno imamo sluganske vlade, koje mi nazivamo našim vladama, da, naše su vlade jer su izabrane na način, kako kažemo, demokratski. Ja sam siguran da će ta naša sluganska vlada vrlo rado prigrliti te naputke Svjetske zdravstvene organizacije, jer vidjeli smo da mi nismo bili svoji, kako kaže doktor, ni u ovoj pandemiji. Slušali smo mi slijepo sve naputke koje je donosio Brisel, koje je donosila Svjetska zdravstvena organizacija. I to me zabrinjava. I to nas treba realno zabrinuti sve. Sve ove temeljne vrijednosti društva koje smo mi imali, a čak smo ih, rekao bih, dobrim dijelom već sada izgubili, već sada kasnimo sa ovakvim inicijativama, izgubit ćemo ih i dalje. Znači, jesmo li mi većina, kako kaže Alen, pa ja ne osjećam, evo Alen je istinu, ja ne osjećam da pripadam toj većini. U zadnjih nekoliko godina, pa rekao bih i više od 5-6 godine, ja ne osjećam se kao pripadnik te straight većine. Zašto je tome tako? Opća sociološka slika u društva, to smo jutros komentirali na kavi, je takva da naši ljudi danas preživljavaju od danas do sutra. Nažalost, veći dio ljudi. Gledanje u budućnosti naše djece, naših unuka, naših potomaka, što im to točno ostavljamo, je palo neki drugi plan. Međutim, ova situacija, ako nas sada neće senzibilizirati oko maloljetnika, znači oko naše djece, onda mislim da smo mi idemo u propasti, da nemamo definitivno ono svjetlo na kraju tunela koje se mi volimo svi ugledati ga u nekom trenutku. Jer gledajte, činjenica da dijete u Americi, a nama je, ne znam zašto, ta Amerika nam je uvijek nekakva referentna točka u kojoj se mi uzdamo, gledamo i sve, Amerika je sve samo ne ono gdje bi ja želio živjeti i način života koji bi ja želio živjeti. Imao sam prilike u svome radnom vijeku dosta boraviti u Americi, dosta putovati po Americi i tražio sam taj njihov američki san. Znate kako su nas kroz razne filmove i kroz razne serijale uvijek je bila priča o tom nekakvom obećanom američkom snu. Ja sam pokušao to iz više kuteva sagledati i ne sviđa se to meni. Znači, na taj način se definitivno i zasigurno brišu sve ove tradicije, kako je opet se ponavljati naveda od stoljeća 7. Znači, kako gdje naši preci grade tu nekakvu tradiciju, znači gdje smo mi učeni, školovani sukladno toj tradiciji. Sad dolazimo u problem, mi kao roditelji, većina nas koji jesmo roditelji, odgajamo svoje djece. Međutim, ne odgajamo samo mi našu djecu. Našu djecu odgaja društvo, odgaja ona teta u vrtiću, odgaja ona učiteljica u školi, odgaja onaj profesor u srednjoj školi ili na fakultetu. Tu dolazimo do ključnog problema. Tu dolazimo do problematike da se možda odgoja naše djece svodi na nekakvih, pa možda ću reći previše 20%. Ovih 80% su faktori na koje mi realno ne utječemo. A ne utječemo
ako ćemo biti inertni i ako ćemo se zagurati kao nojevi glavu u pjesak i stalno pričati priču da se problem ne dešava nama, nego taj problem se dešava nekom iz drugome. Ne, problem je trenutno u našem dvorištu. Problem je u našem dvorištu. Samo ovaj porast, ako ste sad dobro platili doktora, gdje smo imali 13 ili 15 ili 16 djece, 2021. imamo 170 i nešto transrodne djece. Jel to znači da će sutra moj maloljetni Roko moći otići u kliniku i zatražiti promjenu svoga spola? I ako se ja usprotivim tome, kao njegov roditelj, skrbnik, kako god hoćemo to nazvati, on može čak meni biti oduzet po strane nekakve socijalne službe. Je to normalno? Je to društvo koje mi želimo živjeti? Je to društvo koje mi želimo graditi? Da li je to nešto što ima nekakvu budućnost? Odnosno, pitanje svih pitanja je u čijem interesu je sve to? Ok, poštujemo LGBT i cijelu priče. Ja nemam ništa protiv toga, ali me zanima što je konačan cilj. Što je konačan cilj da se naše dijete zove drvo, da se predstavlja kao drvo, da se predstavlja kao, ne znam, bilo što od tih 74, mislim da ih ima trenutno poznatih varijacija. Ok, postoji nešto, s obzirom da sam proveo i 3 godine u politici na nekim položajima, pripadao sam jednoj demokršćanskoj konzervativnoj opciji, pa smo probali to analitički malo sagledati u cijelu priču i sve se svodi, vrlo škuro se sad to predstavlja, ali to ćete naći u medijima. Novi svjetski poredak. To je zanimljiva teza i još zanimljivije ko se krije iza tog novog svjetskog poredaka. I što je to novi svjetski poredak? Ja mislim da je upravo za cilj se ima, da je to konačan cilj. Jer tradicija, mi sad pričamo o našoj kršćanskoj, katoličkoj tradiciji, ona je ozbiljna smetnja bilo kakvim promjenama takve vrste. Sve ostalo što će doći iz toga jednoga globalizma. Čak i dok sam bio u politici nisam volio, iako smo mi pripadali skroz desnom tom spektru, nisam volio podjele na lijevo i desno. U 21. stoljeću možemo pričati o suverenizmu, možemo pričati o globalizmu. Mislim da je to nešto u čemu trebamo. Globalizam je nama ušao, on nema nekucana vrata, on je nas zaokupio. Opet ponavljam, naša sluganska vlada, stojimo odgovorni za svojih riječi, mogu me tužiti, mogu raditi što hoće. Znači, mi nemamo svoju politiku, mi nemamo apsolutno niti jednoj sferi našeg razvojnog plana, nešto što je naš i samo copy-paste varijanta Brisel. Brisel je rekao, sad svi dubimo na glavi, Plenković će nama reći da svi mi dubimo na glavi. Bez nekog razumnog pojašnjenja. I mi to, moram priznati, vrlo dobro odrađujemo. Mi to radimo. Jako sam sretan bio kad sam pričao sa Danijom i sa cijelom pričom, ali nisam tada ni poznao, kad se odustalo od samoga prosvjeda. Prvo sam bio nesretan kao čovjek, a s druge strane sam bio siguran sa pozicije čovjeka koji cijeli život proveo na organizaciji takvih skupova, osiguranju takvih skupova, općenito svim sigurnosnim problematikama, ja sam bio siguran da će se dogoditi nešto što će omogućiti, opet kao što je omogućilo i na ovom zadnjem prosvjedu pred HDZ-om Andreju Plenkoviću da u ponedjeljak nakon tog prosvjeda dođe pred novinare i nasmije se i kaže, evo vidite, to je ta neka šaka jada koja je došla, tamo je došao nekakav bombaš, XY sa nekakvim ručnim napravama, to su vam oni, to je ta ekipa koja želi nešto mijenjati. Način na koji se može doći do svakoga građanina ove zemlje je baš način na koji ste započeli. Na koji je Lili započela sa ovim tribinama. Tribina je nešto i možemo primiti. Nema nas ovdje sad puno. Ali pogledajte i tu nas ima 20, 30, nebitno. Svako od nas u svom sazvježju, svojih prijatelja, kolega, imamo širok spektar. Ako ćemo sa svakim od njih otvoriti ovu temu, mi ćemo tu temu širiti brzinom munje. Ova tema će kroz nekakvih par mjeseci od Dubrovnika do Umaga, od Umaga do Iloka i do sjeverozapadne Hrvatske doći do svakog građanina. Tako da, hvale vrijedna priča i apsolutno, znači, moja podrška je tu neprikosnovena i znači sve što će trebati, znači stojim na raspolaganju. Neću vas više daviti, na to hvala lijepo.